pitanje, zato što su nam svima, naravno, te financijske materijalne pitanja, gledamo na njih kao nekako ograničenje. Erasmus Plus je zaista uključiv program i omogućuje, naravno, i nekakvu novčanu naknadu uz to studiranje u EU. No evo, što se tiče toga baš detalja, ja mislim da bi bilo najbolje uputiti na obiti mreže, lokalne mreže koje već postoje u Hrvatskoj, ESN, recimo Erasmus Student Network, koji će vam znati onda reći sve detalje i uputiti vas kako dalje, kako je u određenim zemljama. Oni vam zaista pružaju najbolju potporu ovdje u Hrvatskoj da se pripremite najbolje moguće za to studiranje u nekoj državi članici Europske unije. Također bih htjela istaknuti da postoje naravno posebne potpore za studente koji imaju nekakve posebne potrebe. To bi bile posebne potrebe u bilo kojem pogledu. Tako da, ali evo kažem, najbolje da iskoristite mrežu koja postoje ovdje u Hrvatskoj i da se informirate s njima. Evo imamo ljude koji su ovdje na terenu i koji imaju sve informacije. Pa čak evo ovdje gore, ako niste vidjeli, na prvom katu je i štand ESN-a, pa i tamo je naša ambasadorica koja barata sa svim detaljima, pa je najbolje da se jedete gore kod nje informirati, jer ona će vam zaista znati reći sve o tome. Još nešto što bih htjela istaknuti je da postoji i nešto stažiranje, to je pripravništvo u europskim institucijama, sad ne znam koliko vam je to zanimljivo, ali isto kao mogućnost daljeg usavršavanja. Znači, to je sad više za studente koji su već završili preddiplomski studij, znači već imaju diplomu prvostupničku, bakalar, poznati bakalar. Oni se mogu prijaviti na pripravništvo u europskim institucijama koje se zove Blue Book pripravništvo. I to isto je, znači, plaćeni staž, plaćeno pripravništvo u bilo kojoj europskoj instituciji. Najčešće su to Europska komisija i Europski parlament, jer su jednostavno najveće institucije. I to je plaćeno pripravništvo. Sad iznosi se mijenjaju naravno sa inflacijom, ali to je dobivati nekakvu dovoljnu novčanu naknadu koja vam omogućuje život u toj državi. To su onda pripravništva koje su u Briselu ili u Luksemburgu i tamo evo kao u Belgiji i Luksemburg kao država sa nacionalnosti stoji nešto, možete isto tamo naučiti različite jezike, dakle zaista isto pruža uz rad i dodatne prilike za stjecanje iskustava i obrazovanje, evo, više ovog neformalnog tipa.